Studiju pozdravljam doktora Gorana Marića, budućeg ministra državne imovine. Dobrodošli. Hvala lijepa, dobro večer. Dosta je dramatičnih tekstova bilo o tome hoćete li dobiti portfelj ili u protivnom izići iz vlade. Jeste li premijeru uvjetovali osnivanje ministarstva državne imovine? Ma nije bilo nikakvih nesporazuma, niti ih je bilo, niti ih ima sada. Inače, ne razumijevam vladu kao ispunjavatelja želja. Više nudim i više učinim nego zahtijevam. Tako da je jednostavno ministarstvo državne imovine potrebno vladi, potrebno Hrvatskoj, potrebno hrvatskom narodu, a ne pojedincu. Reagirao sam kao i uvijek, kompetencijom, odgovornošću i odnosu prema ljudima, prema institucijama, prema ustanovama, prema programu. Isto tako, po svojoj političkoj konstituciji sam legalist i legitimist i kao državni dužnosnik svjestan sam svoje odgovornosti, ma gdje god se nalazio, ali sam svjestan odgovornosti predsjednika vlade i ne mogu zamisliti odnos u kojemu bih ja nešto tražio, zahtijevao, molio ili ucjenjivao. Jednostavno, ovo ministarstvo je potrebno. Vlada je izmjene poslala u Sabor. Kad očekujete izglasavanje izmjena? Pa nevjerojatno sljedeći tjedan. Gdje će biti sjedište ministarstva? Za sada u DUDI-u. Zašto nam treba, i malo prije ste spomenuli, ministarstvo državne imovine? Pa ministarstvo je temeljno institucionalno mjesto gdje se vodi politika. Ako je negdje potrebna autoritet i snaga politike, onda je to potrebno u državnoj imovini. Posebice u zemlji sa komunističkim i jednopartijskim iskustvom kako mi imamo. Imovina je devastirana, ona je neiskorištena, a počesto i zapuštena. Ministarstvo će stvoriti temeljne preduvjete za stvarni uvid vlade u stanje, u stvarni potencijal, u ekonomski potencijal te ekonomije. Moći će se donositi racionalne, razumne i odluke koje će biti u interesu Republike Hrvatske. Spominjali ste nedavno vidljivu i nevidljivu imovinu. Što ste mislili pod tim nevidljiva? Pa postoji mnoštvo nevidljive imovine za koju Republika Hrvatska se nije registrirala, niti vodi u evidenciji. Naime, sva imovina koja je prilikom pretvorbe i privatizacije nije ušla u temeljni kapital, ona po zakonu pripada Republici Hrvatskoj. To nije do kraja provedeno. Nema tu jasne evidencije, tako da mnoge nekretnine, zemljišta, kampovi već 25 godina njima upravljaju i koriste se ili poduzeća ili fizičke osobe bez ikakve naknade i država nije dovoljno o tomu brinula. Jeste li vi protiv privatizacije državne imovine? Protiv zlih jezika kažu nema lijeka. Možda to nisu zli jezici, možda je nerazumijevanje, a možda i namjerno iskrivljivanje. Naprotiv, zagovornik sam tržišne ekonomije, zagovornik sam i prodaje određenih dijelova u vlasništvu Republike Hrvatske, ali se mora odrediti model i vrijeme koje je najpovoljnije za Republiku Hrvatsku. Da budem slikovit, pa da obični bicikl prodajemo, nećemo to zimi kad je veliki snijeg, nego ćemo pričekati proljeće. A što se tiče ostalih javnih, općih dobara, moramo znati da to nisu, da su to javna i opća dobra, da to nisu tržišna i ekonomska dobra i da ona nikad ne smiju biti predmet prodaje i to nije ni mantra, ni moj voluntarizam, ni ničiji voluntarizam, to je jednostavno kondicija. I još vas molim kratko, postoje spekulacije o različitim ekonomskim stajalištima vas i ministrice Dalić. Kako surađujete? Pa ni ministrica Dalić, ni ja nismo nepoznati, nismo početnici, imamo svi, oboje imamo svoju političku i profesionalnu povijest, svoj profesionalni politički imidž. Imamo svoje resore, ali nije vlada ni kolegice Dalić ni moja. Vlada je Hrvatska, a samim tim podrazumijeva suradnju i već dosadašnja suradnja pokazuje visoku razinu kooperativnosti i nadam se da će već sljedeći tjedan biti prvi rezultati te suradnje vidljivi i jasni i pozitivni. Možemo znati o čemu je riječ? Po rješavanju akutnih problema. Ministre Mariću, hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vam na pozivu.